Crna magija je ozbiljna stvar. Mi mislimo da je crna magija nešto sačuvano za neke filmove ili kultove ili čarobnjake, zle čarobnjake, da ćemo prepoznat crnu magiju jer će doći zao čarobnjak obučen u crno i nešto nad nama magijati. Međutim, crna magija je svakodnevna stvar. Svaki put kad vi kažete nekom baš si glup, ili kažete nekom ne vrijediš. Ako taj neko kome ste vi to rekli ima ranu u svojoj energetskoj jezgri, ranu manje vrijednosti, to baš si glup ili ne vrijediš ili ovo si grozno napravio, šta je bilo tebi, šta si razmišljao, ta uvreda ili ta rečenica koju možda vi čak niste mislili kao uvredu, će se zabiti poput jedne kristalizirane energije. I te kristalizirane energije su uvijek u vidu primitivnih oružja. Noževi, koplja, bodeži, znači uvijek tako nešto. Zabit će se u tu ranu. Međutim, ako vi nemate ranu manje vrijednosti, neko vam kaže baš si glup, vi ćete se tome nasmijati. I ta strelica koja je bila poslana prema vama će samo skrenuti putanju i rasprsnuti se u elemente. Mi nismo žrtve koji dobivaju kletvu, nego smo mi slobodni, moćni pojedinci koji dozvoljavaju da se kletva zabije u nas.